na uručenom priznanju. Posebno mi je zadovoljstvo i čast. Zakon je na snazi 10 godina. 2019. bila jedna tehnička izmjena zbog reforme državne uprave, pa je onda na kraju su svi glasali za tu izmjenu, pa možemo reći da je zakon dobio transstranačku podršku u svojoj prvoj izmjeni. Također, drago mi je da je ostao, dakle, de facto nepromijenjen 10 godina, što znači da nije bilo zahtjeva niti onih na koji se odnosi, a niti onih kojima jako smeta da se promijeni, niti da se ukine ili bilo na koji drugi način umanji njegova vrijednost. Također, posebno je dobro što je prošle godine Ustavni sud stavio točku ili uskličnik na ustavno-pravnu raspravu njegovoj vrijednosti. Što se tiče ovoga čime sam počašćen danas, nakon donošenja zakona dobio sam plaketu počasne lezbijke, a sada sam postao životni partner desetljeća. To naravno nije utjecalo na moj ni rodni, ni na rodni identitet, niti na seksualnu orijentaciju, ali svakako predstavlja jednu vrstu priznanja za ono što sam radio, pa ako ovi rodni studiji zažive, možda dobijem i počasnu diplomu rodnih studija na kraju, ako ministar Fuchs naravno preživi sve to skupa. Prilikom donošenja zakona treba se podsjetiti na atmosferu koja je bila nakon referenduma o definiciji braka, kada je Ustavni sud jasno rekao da se bilo kakvi rezultati referenduma neće odnositi na status istospolnih zajednica. Također, bila je politička odluka da zakon bude, da istospolne zajednice budu u svemu izjednačene sa heteroseksualnim zajednicama, osim u pravu koje se tiče posvajanja djece. U okviru tog mandata smo i donijeli zakon i jedan amandman koji je bio u Hrvatskom saboru, mislim da ga je zastupnik Branko Vukšić podnio, nije bio prihvaćen, iako osobno mi je bilo jedan od težih trenutaka u političkoj karijeri što sam morao u ime vlade odbiti amandman s kojim sam se osobno slagao. Ali to je bilo u tadašnjim okolnostima i predstavljeno kao demokratski kompromis. Nakon toga je Ustavni sud donio nekoliko odluka kojim je to pravo u reduciranom obliku omogućeno i građanima koji žive u istospolnim, neformalnim i formalnim, dakle, životnom partnerstvu. Ono što treba reći, drago mi je da ovaj zakon, dakle, neizmijenjen bio 10 godina, ovaj obnovi od potresa je već doživio 5 izmjena. To je tako kad se rade dobri ili loši zakoni. Nadam se da će sljedeća ili ova vlada, iako u ovu sumnjam po tom pitanju, povećati prava i ljudi koji su u životnom partnerstvu, prava transrodnih osoba, i da ćemo slijediti one zemlje koje su nam bili putokaz i prilikom donošenja zakona o životnom partnerstvu, a najviše smo slijedili njemački model. Tako da, evo, kud Nijemci, tudi mi što se tiče tih pitanja. Također želim reći da su i neke susjedne zemlje, prvenstveno Crna Gora, donijeli sličan zakon nakon nas, a da smo kolega Peđa Grbin i ja i u posjetu Crnogorskoj skupštini u stvari govorili o tome o donošenju ovoga zakona. I na kraju želim se zahvaliti i svim onima koji su, vjerovatno im nije to bila namjera, kritizirajući zakon sa potpuno iracionalnih pozicija, omogućili da pokažemo koliko smo bili u pravu time što smo ga donijeli. Dakle, nije se dogodio nikakav posebni plimni val u Hrvatskoj zbog toga što smo donijeli ovaj zakon, pa su sada homoseksualci iz svih država svijeta baš došli ovdje i koristili ili zloupotrebljavali ili kako god hoćete taj zakon. Nakon ovog zakona većina je nastavila živjeti svoj normalni život, a manjina je počela živjeti svoj normalni život. I nadam se da će sljedeći zakoni koji se tiču odnosa većine i manjine biti takvi, da većina nastavi živjeti svoj normalni život, a da manjina počne živjeti svoj normalni život. Zahvaljujem.